Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Wild znači Wake Induced Lucid Dream, što u slobodnom prevodu znači iz budnog stanja u lucidne snove. Pomoću ove efikasne tehnike možete doživjeti lucidne snove gotovo svake noći. U ovom videu saznaćete koji su vam zahtjevi potrebni i kada najbolje možete koristiti Wild tehniku. I ako se još niste pretplatili na ovaj kanal, vrijeme je to sad da uradite i tako podržite moj daljnji rad. Hvala vam puno. U Wildu se pokušava održati svijest budnom dok zaspite. Čovjek se pretvara da je već zaspao. Postoji tanka linija koju treba savladati. Morate biti budni i dovoljno svjesni da ne možete jednostavno zaspati, ali dovoljno opušteni i nesvjesni da vaše tijelo uopće započne proces zaspavanja. Ako zamahnete predaleko u jednom ili drugom smjeru, onda nećete uspjeti u Wildu. Općenito, Wild tehnika se često opisuje kao teška tehnika za početnike. To je zbog određenih zahtjeva koji su vam potrebni za uspješan Wild. Ako su oni slabi ili samo djelimično prisutni, Wild može biti teže upotrijebiti. Nije svaka tehnika pogodna za svakog lucidnog sanjara. Stoga se može dogoditi da ovo jednostavno nije vaša tehnika. Koje zahtjeve morate imati? Pod 1. Osjećaj finoga tijela. Osnovni zahtjev u Wildu je dobar osjećaj za vaše tijelo. Da bi se uspješno pokrenula paraliza sna, potrebno je uočiti male promjene u tijelu i djelovati u skladu sa tim. Ako nemate tu sposobnost, podsvjesno signalizirajte svome tijelu da ste još budni. Sposobnost vizualizacije posebno je korisna za Wild. Hipnagogične halucinacije, boje, oblici i uzorci koji se javljaju u Wildu sve se više kondenziraju tokom Wilda i tvore scenu iz snova. Dakle, ako imate dobru vezu sa svojim duhovnim okom, ovaj dio će vam biti lakši. Pod 2. Kratko vrijeme za zaspati. Što vam duže treba da zaspite, bit će vam teže otići u Wild. Wild u velikoj mjeri ovisi o osjećaju tijela. To je proces iz stomaka, a ne stvar glave. Dakle, što duže trebate da zaspite, veća je vjerojatnost da ćete sa instinkta stomaka preći na logiku. Previše razmišljate i tako nesvjesno postajete napeti. Osim toga, što brže zaspite, kraći je prijelaz iz budnog u lucidan san. Što je kraće vrijeme za zaspati sa Wildom, manje je vremena za greške. U Wildu je važno držati um na takvom niskom nivou aktivnosti da tijelo pokrene cijeli proces zaspanosti. Sa tehnikom Wild ovo može biti malo teško na početku. Često zaspite nesvjesno, um je previše neaktivan, ili ostajete budni, um je previše aktivan, što sprečava tijelo da zaspi. Pod 3. Opustite se. Opustite sebe i svoje tijelo. Da biste to učinili, napnite mišiće i opustite ih nakon nekoliko sekundi. Najopušteniji ste nakon nekoliko sati sna, zbog čega će vam Wild ujutru biti lakši nego na večer. To jeste, kombinujte ga sa WBTB tehnikom
koju sam već opisao u prethodnom videu. Pod 4. Isključite um. Vaš um, kao i mišići, moraju biti opušteni. Trik je u tome da svoju aktivnost držite što je moguće nižo, a da ne zaspite. Da biste to učinili, ponovite mantru po svom izboru, poput sada svjesno ulazim u san. To jeste, koristite tehniku autosugestije, koju sam također opisao detaljno u jednom od mojih videa. Ostavit ću vam link u opisu videa. Ovo održava vaš um dovoljno aktivnim da nesvjesno zaspi. Hipnagogične halucinacije mogu se pojaviti tokom wild procesa. Osjećaj pogrešnog tijela, boje, oblici, uzorci, opće halucinacije, fantomski zvukovi, paraliza mišića. Oni su potpuno bezopasni i javljaju se nekoliko puta svake noći. Vaš um jednostavno više nije budan kada normalno zaspite. Ne pokušavajte intervenirati i ostanite opušteni. Vizualne halucinacije će se sve više kondenzirati i u jednom trenutku formirati scenu iz snova. Sada možete ići direktno u san. Ovdje se može dogoditi da izgubite jasnoću, ali obično idete ravno u lucidan san. Ako vam je od pomoći ova tehnika, pišite mi dole u komentarima i pritisnite like kao i subscribe button. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!